Zakon je promijenjen, svi šest školskih zakona su doživjeli izmjene i dopune, ja mislim ne, imali mjesec i po danas, ajde kažemo evo i dva mjeseca. Znači u skladu sa tom činjenicom da je donet novi zakon, u skladu sa činjenicom da je Bošnjački prosvjetni savjet, koji broji 35 članova, podržao odluku vijeća iz 29. juna 2014. godine, mi smo to obnovili. Hajde da se ne lažemo, ima jedan malo drugačiji politički kontekst. I u Pazaru, i u Tutinu, i u cijelom Sandžaku, malo je izoštena ta naša međusobna, hajde kažemo, politička previranja. Činovnici u Beogradu smatram da su gori nego 14. godine. Meni je ovo ministar Šarčević, ja ga zezam, deveti ministar, ako se ja bavim ovim stvarima. Taj čovjek ne razumije ni obrazovni proces, a još manje proces obrazovanja na manjinskim jezicima. Ne razumije, ne zna šta je. Pokušavamo tu da ga... On jes menadžer, jes došao iz sfere školstva privatnog, privatnih srednjih škola, univerziteta, šta je već tamo vodio. Ali suština je ovo što vam kaže. Donijete novi zakon, Bošnjački prosvjetni savjet kao stručno savjetodavno tijelo Bošnjačkog nacionalnog vijeća je podržao tu odluku iz 14. godine i mi smatramo da je sad povoljniji politički kontekst u našoj oblasti, u Sandžaku, nego što je bio 14. godine.